Poštovani kolege violončelisti, dragi učenici i roditelji, srdačno vas pozdravljam u ime organizacijskog odbora memorijala Juro Stalčić i u svoje osobno ime. Ovim trećim memorijalom nastavljamo višegodišnju tradiciju prisjećana na začetnika i jednog od velikana violončelističke scene u Hrvatskoj, Juru Tkalčića. Moj osobni kontakt sa Tkalčićevom glazbom počeo još u srednjoj školi, kada mi je kao skladbu hrvatskog autora, profesor Srećko Prašelj, izabrao Tkalčićevo Hajdukovo. Kasnije, na akademiji, susreo sam se sa zbirkom skladbi Jure Tkalčića, koju je sastavio moj tadašnji profesor violončela, profesor Milan Nač. I konačno, ideja o memorijalu nastala je u suradnji sa profesoricom Kristof Šambruć, upraviteljicom zaklade Inolad. Tako da je pravi prvi memorijal održan 2022. godine u dvorani glazbene škole Pavla Markovca, a drugi i treći u suradnji sa profesoricom Bernardom Debuš-Režić i glazbenom učenicom Eli Bašić. Ovaj treći memorijal ponešto je drugačiji od prijašnjih i na njemu ćemo prvi put čuti i predavanje o životu Jure Tkalčića, koji će održati profesor Mauro Šestan, profesor violončela iz Rijeke i pročelnik svih gudača u Hrvatskoj. Pored šest točaka koje su skladbe za violončelo i glasovi, poslušat ćemo i Tkalčićevo Sanjarinje, skladbu koja je izvorno napisana za violončelo i glasovi u obradi za violinu i glasovi u anažmanu profesora Luke Magdalenića. Na kraju koncerta prodjelit ću zahvalnice učenicima, znači profesorima i učenicima, i time će biti ovaj memorial završen. Sada bih predao riječ profesorici Kristofi Šambruš, a ona vam želim ugodan nastavak koncerta. Dobro večer svima. Prije svega, kao predstavnica suorganizatora zaklade Inolab, želim pozdraviti sve prisutne, svima zahvaliti na podršci organiziranju još jednog trećeg po redu memorijala Juro Tkalčić, a sve u okviru poticanja hrvatske glazbene baštine. Također zahvaljujem se suorganizatorima dvije glazbene škole, znači Glazbenom učilištu Eli Bašić i Glazbenoj školi Pavla Markovca, na, rekli bih, upornosti i predanosti u tome da organiziraju još jedan memorijal. I evo, želim svima zapravo jedno uspješno i zanimljivo glazbeno večer. Pozivam sad znači Bernardu Debuš-Režić kao predstavnicu glazbenog učilišta Eli Bašić u Zagrebu, odnosno predstavnicu suorganizatora, da kaže završnu uvodnu riječ prije predavanja profesora Šestana. Evo, može. Poštovana publiko, dobro večer. U ime glazbene škole Eli Bašić, drago nam je da smo baš mi su organizatori i da je treći memorijal Tkalčić baš u školi Eli Bašić. Možda zato što imamo i jako dugu tradiciju violončela, pa eto, i zato vjerojatno ima možda i najviše učenika iz ove škole, ali nadam se da će sljedećih godina biti isto tako možda još više i iz drugih škola. Evo ga, želim vam ugodnu muzičku večer. Zašto je Juro Tkalčić važan za našu, za naš čelizam, bi rekli, za čelo i za nivo svirne čelo u Hrvatskoj? Zato što je on, naravno, on je rođen 1877. i živio do 1957. i praktički u tom životu imao je prilike svirati na svim većim evropskim pozornicama,
svirati u ansambljima sa ponajboljim glazbenicima tog vremena i prenio je u Zagreb i u Hrvatsku ono što je možda najbolje iz Evrope praktički, podigao taj nivo. Sam je kao skladatelj bio vrlo plodan, napisao prvi koncert za violončelo i orkestar i još jednu veliku skladbu varijacije na tužnu temu Tužna roža za violončelo i orkestar. Nakon toga, u to vrijeme i tijekom svog života, u stvari, napisao puno dijela komorne glazbe, kvartete, klavijske trije, kvintete, popjevke za glas i orkestar i čak i muški zbor. On se profilirao i kao odličan pedagog i znao je izgraditi od mladih studenata kompletne umjetničke ličnosti. Važno je iz toga što je bio prvi rektor Muzičke akademije, znači iz glazbenog zavoda je prerasla akademija, to znači da je praktički i nivo poduke je bio puno viši. Tako je i u Beogradu u školi Mokranjac otvorio katedru za čelo, tamo je predavao i stvarno jedna ličnost koja je u svim poljima dala svoje najbolje. I zato mislim da je naša dužnost promovirati njegovu vrijednost, njegova djela i prenijeti mlađim generacijama prenijeti tu poruku i tu ljubav prema njegovoj glazbi i njegovom dijelu. Hvala lijepa, izvolite.
Thank you.
bio službeni dio memorijala gotov, ja ću sada podijeliti zahvalnice profesorima i korepetitorima koji su sudjelovali u ovom memorijalu. Evo, ja ću to brzo učiniti. Bernarda Debuš-Rečić. Profesor Mauro Šestan. Profesorica Petra Kukavica. Ništa bez korepetitora. Barbara Kristović Ambroš, evo, hvala vam na suradnji. Sara Kolar. Zora Merle, profesorica. Bela Marinković. Luka Magdalenić, profesor. Ema Papiš. Ana Marija Biončić, profesorica. Vanda Jakšeković, profesorica. Tomislav Zadru. Martin Furić-Čunko. Magdalena Komljenović. Profesor Domagoj Gušić. Tonka Briški. Aha, meni. Dobro.